Sve vas lijepo pozdravljam. Evo, samo bi kratko, par minuta, rekao o presudi vašem kolegi Marku Juriću. Domovinski pokret mora reagirati na takvu presudu, iako poštujemo sve presude hrvatskih sudova, ali želimo ukazati na drugačija mjerila. Neki su u ovoj državi, poput Srpskog narodnog vijeća i SDSS-a, povlašteniji nego jedan Marko Jurić ili bilo koji novinar koji je sa drugog spektra političkog, da kažem desnog spektra. Zašto to govorim? Čovjek je dobio 10 mjeseci zatvora, uvjetno na 2 godine. Vi kao novinari najbolje znate u kakvoj se sad taj čovjek situaciji nalazi, da on 2 godine mora paziti na svaku riječ koju će izgovoriti. Znači, za Marka Jurića ne vrijedi satira, dok za novosti srpske koje vrijeđaju, pljuju hrvatsku državu, hrvatske branitelje i sve ostalo, vrijedi satira. To za naše sudove, kad se podnese kaznena prijava, bude odbačeno zato jer su se oni koristili satirom. Za Marka Jurića to nije vrijedilo na sudu i čovjek je presuđen na 10 mjeseci zatvora, uvjetno na 2 godine. Evo, htio bih samo ukazati na takvu jednu nevjerodostojnost naših sudova, gdje u pojedinim slučajevima ne sude kako treba. A o tim slučajevima na našim sudovima u petak, evo mogu vam najaviti, imat ću tiskovnu, doće tu i Berislav Živković, pa će vam pokazati presudu, ne oko novinara, ali će vam pokazati presudu hrvatskih sudova kako zapravo u istim slučajevima dosuđuju skroz drugačije presude. Evo, ako imate kakve pitanja, slobodno.